Hvala si Marija, braćo i sestre. Evo, želim vam posvjedočiti kako sam danas spoznao i posvijestio se kako sam ja uistinu pronašao svoje mjesto po Božjoj volji. Evo, znam gdje mi je mjesto. Evo, to ćete malo više sada shvatiti kroz ovaj sljedeći primjer koji ću vam dati. I danas sam se razgovarao zaposlen sam znači u Lidlu u Austriji, i razgovarao sam se sa jednim čovjekom koji je zadužen za te neke odnose unutar firme. I ako neke stvari možda nisu kako treba, da se možeš objaviti, da se možeš zapravo obratiti, porazgovarati sa njim, evo izreći te neke svoje poteškoće i situacije kroz koje prolaziš. Ja ga danas nisam zvao zbog sebe. Zvao sam ga danas zbog drugih. U početku kada sam se zaposlio prije skoro 2 godine sam imao jako puno poteškoća i neugodnih situacija sa jednom kolegicom koja baš krajnje bezobrazna i sudio bi se čak reći često puta i pokvarena. I u međuvremenu sam ja zapravo te situacije riješio, ne? I sad mi je zapravo poprilično dobro, imam stvarno dosta sređenu i komfortnu situaciju. Zašto vam to govorim? Zato jer zapravo sam se ja danas svojim razgovorom izložio. Znači ja sam se zapravo, određene druge osobe prolaze trenutno kroz, rekao bi, slične situacije. Evo sad uskoro ćemo, da ne dužim previše, imati jedan sastanak i ja sam osjetio poticaj da i ja trebam izreći svoja iskustva i sve te situacije koje sam ja proživljavao čovjeku, ne zbog toga da bi tu osobu, da bi joj na bilo koji način oštetio ili da bi joj želio zlo. Da sam to želio, bi to već učinio prije i mogu sam je na primjer prijaviti za mobbing, zlostavljanje na poslu i tako slične nekakve situacije. Nisam to napravio, sada se izlažem se iz razloga zbog toga, zato mi je, kažem, sada dobro na poslu, onako nemam nikakve poteškoće i baš sam Bogu zahvalan na njemu i trenutno ide sve kako treba. Zašto vam to govorim? Dok sam se razgovarao sa njim, u jednom trenutku sam mu izrekao sam mu istinu, ali tu istinu zapravo mali broj ljudi spozna i prihvati i tu istinu zapravo mali broj ljudi živi. Kako sam prijavljen na recimo skoro pola radnog vremena, znači ne na puno radno vrijeme, sam u jednom trenu rekao jer sam se, znači moja kritika je, odnosno iskustva koja se ja prolazio su bila upućene prema zamjenici voditeljice poslovnice i rekao sam mu sljedeće, rekao sam da sam ja svjestan da sam ja u Lidlovoj piramidi na dnu, zato je moje radno vrijeme gotovo najmanje, ne? I tako svijet te tako doživljava, bitan si onoliko koliko se zapravo daješ za posao, koliko si zapravo prisutan, ja sam si tako skrojio posao da sam sada zaposlen na tako reći pola radnog vremena i savršeno mi se to uklapa sa mojim jagodama. I nakon što sam mu to izrekao, poslije sam malo promišljao o tome, danas sam se na jagodama onako pekao, bilo jako vruće, morao sam neke stvari napraviti. Ako promišljam o tome koliko me istina oslobađa, koliko me zapravo svijest o tome da sam možda čak i nebitan u svjetovnim očima, čak i mnogima, ali koliko to zapravo nevjerojatno dobro djeluje na moj život, znači da ja znam naći svoje mjesto u svijetu u kojem me je Bog postavio, u situaciji u kojoj me je Bog postavio, na poslu kojega mi je Bog providio i darovao, da se ne zavaravam ludosti, na primjer, i lažima, da sam ja suviše bitan, da sam bitniji nego što jesam, i u konačnici oni koji su jako bitni, svatko je zamjenjiv. Zašto vam to govorim? Zato jer sam, na primjer, imam jednu osobu u glavi trenutno dok razmišljam o tome, jedan moj bivši kolega s kojim sam radio na jednom poslu prije ovoga, gdje sam bio jako dobro plaćen i zarađivao sam jako dobro, i on je, ne bi rekao da je prolazio tako poput mene, jer nije imao, nije bitno. Uglavnom, on je često puta mislio da je jako bitan na tom poslu i da je bitniji nego što je. Zašto to govorim? Zato je ga je moj bivši gazda, znači vlasnik restorana, iskorištavao na taj način. Često moj puta usađivao nekakve ideje koje on jednostavno, da je imao zrel pogled, da je imao normalan pogled, realan pogled na svoj život. U jednom trenu to razdvojio od svog života i rekao bih, pa gle, a nije to moj restoran.
Ja to ne moram danas napraviti, zato jer su zbog tog njegovog uvjerenja kako je on važniji nego što je, često puta trpili oni najvažniji u njegovom životu, a on to nije niti shvaćao, ne znam da li i danas uopće shvaća. Njegova obitelj, njemu je posao Bog, njemu je posao bio Bog i gazda je na taj način manipulirao sa njime. I zamisli sad danas i onak to posvijestim i kažem, Bože, hvala ti što si mi dao milost da znam da sam realno u očima svijeta i na mom radnom mjestu, da nisam toliko bitan, da nisam bitan kao ona i da sam nevažan, ali nisam tebi nevažan. Tu svijest mi zapravo daje činjenica da znam naći svoje mjesto i da znam gdje sam bitan i gdje sam nezamjenjiv. U svakom slučaju sam bitan i nezamjenjiv u svojoj obitelji, svojoj djeci, mojoj supruzi. Tu me niko ne može zamijeniti. Tu sam nenadmašivo bitan i prebitan. I to su situacije koje ja danas živim i gdje zapravo ispunjavam Božju volju u svom životu. Zamisli kako to prekrasno, kako je to nevjerojatno, kako je Bog čudesan. Znači zapravo spoznaš kako si nebitan u očima svijeta, a opet si toliko bitan u njegovim očima i toliko bitno ga radiš i činiš u životu svoje obitelji, tamo gdje te Bog postavio. I toliko sam Bogu zahvalan danas na svim tim iskustvima koja prolazim i koja mi je Bog darovao. I zahvalan sam mu na tome da posao moj život donosi blagoslov. Mene posao ne zarobljava. I ovo današnje izlaganje zapravo na neki način, danas sam stao na stranu dobroga, na stranu istine, danas sam stao na Isusovu stranu, izložio sam se, dok si na Isusovoj strani se konstantno izlažeš. I ovaj današnji primjer je primjer toga. Ali ja se ne bojim, zato je Bog sa mnom, zato je već sada iz iskustva znam kako dok istinu govoriš, izgovaraš i činiš nikada u životu nećeš proći loše. Bog će te uvijek blagosloviti, pa čak i dok trpiš primit ćeš blagoslove. Božja volja je uvijek živjeti u istini i Božja volja je uvijek da budemo radosni, da nam posao čini dobro, da ne donosi prokletstvo u moj i tvoj dom, nego da donosi blagoslov. Onaj koji živi u istini, koji na sebe gleda na realan način, taj blagoslovljen čovjek, njega posao ne može zarobiti, njega materijalno ne može zarobiti, njega ljudski obzir ne može zarobiti, njega vlasnik ne može zarobiti, ne mogu ga niti ambicije zarobiti. On je slobodan od svega toga, on je slobodan poput ptice, ima pouzdanje u Boga. I Bog takve osobe nikada neće razočarati. Naš Bog je vjeran. Naš Bog je vjeran Bog. U Bibliji je zapisano 365 puta, ne boj se. 365 puta za svaki dan. Kao da nam Isus govori, ne boj se. A ja sam s tobom. Osloni se na mene. Pa zašto se bojiš? Zašto pokušavaš uporno svojim snagama? Zašto radiš nešto što donosi prokletstvo u tvoj život? Zašto si na poslu dvoličan? Zašto potvrđuješ stvari u koje ne vjeruješ, u koje ne živiš? Zašto to činiš na poslu? Možda Bog želi da se izložiš. To ne znači ništa agresivno, ništa bitno. Možda samo želi da ponekad kažeš ja u to ne vjerujem, ja to ne živim. Pa čak i ako dobiješ otkaz, ako ostaneš bez tog posla, vjeruj, Bog će te blagosloviti. Pa to je Božja volja. Bog će ti dati nešto još bolje od toga. Bog je meni dao nešto još bolje. Stostruko bolje od onoga što sam imao. A znaš što sam imao? O tome ću jedanput posvjedočiti. Imao sam posao gdje sam radio 40 sati tjedno i gdje sam bio, što se konobara tiče, najvažniji u restoranu. Znači već mi se počelo ugađati i prilagođavati meni na svaki mogući način. Gdje sam zarađivao svaki mjesec minimalno 4200 pa do 6000 eura svaki mjesec. I to sam napustio. Zašto? Pa zato nisam bio radostan, zato je moja obitelj nije bila radosna. I u tom trenutku to je bila ludost. I rijetki su mi to rekli, ali mnogi su to mislili, da nismo normalni, da smo budale, da filozofiramo. Ali onaj koji je naslonjen na Boga, on nikada nije budala. On nikada neće biti budala. On nikada ne filozofira, nego to je čovjek ispred svog vremena. To nam pokazuju sveci katoličke crkve koje nam Bog postavlja za uzore. U njih se trebamo gledati. Oni nam trebaju biti primjeri u ovom vremenu lažnih i površnih primjera i površnih puteva koji nas ne vode Bogu,
Bogu nas vodi samo istina, trpljenje, ljubav, sebedarje, žrtva, otvorenost životu, ljubav prema bračnom, prema suprugu, prema supruzi, ljubav prema djetetu. Za to ćemo biti pitani kada dođemo pred Boga. I sve to možemo anulirati sa pouzdanjem i oslanjanjem na Boga. Ne boj se. Ako te Bog potiče na nešto, pa makar ako je protiv svih svjetovnih vrijednosti i svega čime si okružen, ako ti je srce mirno, ako ti je srce u miru, ako ti je srce u odnosu sa Bogom i ako osjećaš mir u tim trenucima, ne boj se nikada stati uz Boga, posvjedočiti za Isusa Krista na vrlo jednostavan i konkretan način. Jer Isus je rekao, onaj ko se mene postidi, ja ću se njega postidjeti pred Ocem na nebesima. Tako, nemojmo doći u tu situaciju da se Isus nas postidi, jer ćemo primiti po svojim dijelima, jer on je sama istina, savršenstvo, jedan jedini, savršen i neponovljiv. U svemu jednak ljudima, osim u grijehu. U svemu jednak, meni i tebi, osim u grijehu. Sva naša iskustva je iskusio, sva naša trpljenja, odbačenosti, poteškoće i jade ovoga svijeta. I opet obećaje i meni i tebi, ako ga se nećemo posramiti, da će se zauzeti pred Ocem, pred Bogom, pred našim Ocem, Tatom na nebesima i da će reći onoga trenutka kada će to biti bitno, on je naš, on je moj, ja ga se ne stidim. Ja uzimam na sebe sve njegove grijehe, sve njegove slabosti. Jer on se mene nikada nije postidio. On je uvijek bio vjeran. Čak i dok je morao ili morala puno trpjeti za mene. I dok je često puta proživljavao ili proživljavala odbačenost, ismijavanje, ne znam što sve ne. On me nikada nije zanijekao. Neću niti ja tebe zanijekati. Neka vas dragi Bog blagoslovi i radosni budite.